Upravo smo na sjednici vlade Federacije Bosne i Hercegovine usvojili uredbu o pomoći stanovništvu uslijed rasta indeksa potrošačkih cijena. Cilj nam je bio da budemo konkretni. Posljednjih godina mi smo pokazali da imamo sposobnost prilagodbe i reakcije na sve situacije i promjene koje su, evo svjedoci smo, posljednjih godina bile uglavnom negativne. Od djelovanja COVID-19 do ove najnovije ukrajinske krize. Svjesni smo učinka neželjenih posljedica inflacije na naše stanovništvo. Iako ta inflacija ne djeluje na sve podjednako. Svjesni toga, mi smo upravo u ovoj uredbi raspoznali one kategorije na koje inflacija djeluje najviše, odnosno koje je najteže podnosi. Budući dakle da inflacija ne pogađa sve kategorije stanovništva isto, mi smo u ovoj uredbi upravo raspoznali one na koje djeluje najteže i tu svakako smo u prvi red stavili penzionere, jer su zaista ugrožena kategorija našeg stanovništva, sve borce, primaoce boračkih naknada, znači sve invalide, sve civilne i neratne invalide, i konačno smo tu stavili i porodice koje su u stanju socijalne potrebe, ima ih oko 10.000 sa svojim članovima, gdje planiramo dakle da pomognemo njih sa znatno većom potporom nego ove druge kategorije. Ovo nije naša prva reakcija. Neće biti ni zadnja. Upravo pripremamo još jednu uredbu koja će se odnositi na istu potporu, možda i u istom iznosu, kad je u pitanju električna energija za stanovnike koji dakle također su u nekoj socijalno ugroženoj kategoriji i pripremamo znači, za naše školarce. 10.000 porodica će dobiti, onih koji su u stanju socijalne potrebe, dobiti paket vrijedan oko 500 maraka iz naših robnih rezervi. I dio uredbe odnosi se i na mogućnost isplate jedne prosječne plate aprilske od 1080 maraka bez plaćanja obaveza.